Brojni su okupljeni mještani nakon mise polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća odali počast poginulom branitelju Branku Kosu, kojem je prije nekoliko godina u središtu mjesta postavljeno spomen obilježje. Uz članove njegove obitelji počast su mu uz ostale odali predstavnici grada Čakovca, mjesnih odbora Kuršanec i Šandorovec te članovi DVD-a Kuršanec. Zajedničko okupljanje u društvenom domu bila je prilika i za osvrt na proteklo jednogodišnje razdoblje i aktivnosti koje su provedene u mjesnom odboru Kuršanec. Razvoj svakog mjesta, pa tako i našeg, ovisi u mnogim faktorima, od kojih, nažalost, većinu nismo mogućnosti značajne utjecati. No, u zadanim uvjetima i djelovanjima uspjeli smo onoliko koliko se nam okolnosti dozvoljavale. Unatoč našim prijedlozima mjesnog odbora za kapitalna ulaganja, na primjer rješavanja problema oborinskih voda, uređenje dječjeg igrališta, obnova kapelice uzvišenja Svetog križa, sve je pomalo stalo. Sada, kada je najgori dio epidemije iza nas, započelo se konačno s uređenjem dječjeg igrališta. Asfaltirano je malo igralište, dovršen je i prvi upojni bunar kod Raja, koji nam je već kod ovih velikih kiša pokazao da to nije trajno rješenje. Mjesni odbor sufinancira rad udruga koje djeluju na njihovom području, posebice protupožarnu zaštitu, sport i kulturu, rekao je Meštrić, dodajući kako je pred njima još veliki broj započetih, ali i nedovršenih projekata koje moraju riješiti. Nadaju se uz pomoć grada Čakovca. Investicije u Kuršancu su obavljene možda u manjem omjeru nego što se možda planiralo, ali to ne znači da smo njih i zaboravili. Uvijek je potrebno napraviti više i bolje i vama mještanima je uvijek bitno da imate nekakve želje i da imate nekakve potrebe koje bi vama olakšavale život u vašem mjestu, a na nama je da to probamo svesti i odraditi u što moguće bržem vremenu i po što povoljnijim mogućnostima. No, eto, velim, isto situacija s COVID-om je to malo usporila i situacija među radnom snagom jednostavno dosta je teško neke stvari odraditi, ali na svemu tome se radi i nadamo se da će to se u dugoročnom, to jest u kratkoročnom vremenu što prije riješiti i da sve vaše potrebe ćemo zadovoljiti na obostrano zadovoljstvo. Prigodno druženje mještana nastavljeno je u prostorijama društvenog doma Kuršanec.